Nogometaši Rijeke danas su krenuli put Genta, gdje ih u prvoj utakmici play-offa Europske lige dočekuje istoimeni klub. Biće do sad najbitnija utakmica za nas, za cijeli klub. Biće jako teška utakmica, ali i kao do sada Igor biće je nas dobro pripremao za ovu utakmicu i bit ćemo spremni da sve damo sebe. Sigurno da nas čeka jedna tvrda i teška utakmica. Pogledali smo i dobro, imaju dobre pojedince, ali kažem, ja vjerujem svoje dečke i vjerujem da možemo napraviti dobar rezultat. Na pitanje o višestruko vrijednijoj momčadi Genta, Antonio Čolak je samo odmahnuo rukom. Mislim da to ne znači ništa. Na terenu ćemo vidjeti koliko i oni vrijede, koliko mi vrijedimo. Mislim da mi imamo jako dobru kvalitetu u ekipi, da mi možemo izboriti dobar rezultat i mislim da će tako biti sutra u Gentu. Ogled sa Gentom na rasporedu je sutra u 20:30.